vrijeme kulinarstvo, šta su jeli, kako su kuhali, budući da je to doba kad nije bilo rajčice, kad nije bilo kukuruza i tako. Znači, nekakvih namirnica koje danas uzimamo zdravo za gotovo, u stvari ih nije bilo i iz današnje pozicije teško napraviti takav jelovnik. Jer kad krenemo, ne znam, inače tamo kad radimo te obroke i tako, znači nema rajčice, nema hamburgera, nema tako, onda se malo zapitamo, joj, pa šta ćemo? I tako, i to je preko tjedna, danima u tjednu, preko vikenda je program za građanstvo. Znači, tad imamo baš pravi sajam, gdje obrtnici prezentiraju stare zanate, tradicijske obrte, razne vještine i tako, i znači tu su i glumci razni, izvođači, akrobati, gosti. Evo, ove godine ćemo imati vitešku skupinu iz Češke. Zatim isto jedno društvo koje se bavi isto takvim srednjovjekovnim, recimo, običajima iz Poljske. Oni će prezentirati viteške borbe i plesove, srednjovjekovne plesove iz Poljske, iz tog njihovog kraja. Zatim će nam doći isto tako jedna skupina iz Mađarske sa svojim plesačima, pjevačima. I eto, bit će svega pomalo. Moram reći da je organizator trećeg sajma, ovo je 3. godina da se održava, i organizator je ove godine Turistička zajednica grada Karlovca. Programski organizator je Udruga Bratstvo Svetog Mihovila, znači oni nose program koji će biti tamo praktički 3 tjedna, znači voditelji radionica i program za građanstvo. Još je tu uključeno podosta ljudi, u svakom slučaju bit će vrlo interesantno. Evo, započeli smo, to moram reći, ove godine sa interpretatorima oživljene povijesti i to ide dobro. Znači, to je 13 osoba, likova, recimo tako, koji su živjeli u to doba u plemenitoj općini Dubovačkoj. Inače nam je želja da taj sajam vlastelinstva da postane što više autentičan. Doduše, šteta jer nemamo dovoljno pisanih dokumenata iz tog doba. Ali se zna da je Dubovac bio tada jedna bogata općina, bila je na raskrižju puteva gdje su dovozili, naročito je bila poznata razmjena soli i žita, gdje su s mora trgovci vozili sol, iz unutrašnjosti su dovozili žito i tu se vršila razmjena. U svakom slučaju dobro su živjeli i bili su nadaleko poznati. Tu je centar glagoljaštva bio u to vrijeme. Svašta nešto imamo. Jako lijepo. Sad bi mogli još ovako dugo pričati o tome. Reci nam za kraj jednu stvar. Sad se nalazimo u prostoru gdje? Ovo je udruga Carpe Diem. Inače, ova prostorija je baš igraonica Ježeva kućica. Evo, Aleksandra, nažalost moramo te prekinuti jer naša emisija ima svoj format. Za kraj jedno pitanje. Sad se nalazimo u udruzi Carpe Diem. Daj nam malo za kraj pojasni točno šta se ovdje dešava i da li imate neke projekte koji su evo za vas vrlo interesantni. Jesmo, dakle, u prostorijama udruge Carpe Diem. Ovo je konkretno prostorija u kojoj djeluje igraonica Ježeva kućica, koja pak djeluje u sklopu udruge. Udruga Carpe Diem je udruga za poticanje i razvoj kreativnih i socijalnih potencijala djece, mladih i odraslih. Kao što naziv kaže, vrlo široko djelovanje ima. Trenutačno provodimo projekt koji je dobio financijsku potporu od Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i evo pri kraju 31.3. se u stvari završava i vrlo uspješno se završava. A radi se o tome da smo organizirali likovne, odnosno kreativne radionice, znači keramičku i likovnu, i pedagoško-edukativne, odnosno socio-edukativne, tako nešto, ne znam, to kolegice vode pa... Uglavnom, to su radionice tehnike učenja, motivacije i koncentracije, radionice poboljšanog roditeljstva i antistres program. Ja moram reći da su stvarno bili ljudi jako zainteresirani, odnosno uglavnom djeca i mladi kojima je to bilo i namijenjeno. I evo, želja nam je projekt, iako završava 31.3. ja se nadam da ćemo mi njega nastaviti dalje. Jer primijetili smo da interese ima, da je to djeci i mladima jako potrebno. Oni, osim što im se pomaže, znači u savladavanju gradiva, i uči se
Moram reći da na tim radionicama, znači nisu to instrukcije kako to ljudi obično zamišljaju. To su radionice da se nauči kako savladati gradivo, kako se motivirati, kako poboljšati pamćenje. Znači, nešto sasvim drugo. Znači, kad se to nauči, dijete onda zna savladati bilo kakvu prepreku tog tipa. Ne? 31.3. imamo završnu izložbu da pokažemo šta smo sve napravili, šta smo radili i napravili. I kao što rekoh, nadam se da ćemo nastaviti s tim. Dobro, Aleksandra, puno ti hvala na gostovanju naše emisije. Hvala vama što ste došli tu.